Pozdrav, blizanci, kako ste? Dobro, idemo se povezati. Gledajte, osjećam da danas za vas izlazi nešto jako zanimljivo, energija kretanja, kao da se napokon nešto otključava. Može biti da je ova poruka jako vaša, stoga se malo pustite i idemo ovo otvoriti sada. Pa ovdje izlazi samo jedna karta, to je skok vjere. Gledajte, budimo iskreni, ova karta za vas ima puno smisla jer su blizancijum ideje, stalno vrtljenje svega u krug. I ovdje poruka nije da prestanete razmišljati. Ne, nego je više to da ste već dovoljno razmišljali, sada je vrijeme za pokret. Skok vjere se pojavljuje kada postoji prilika, odluka ili promjena koja još nije u potpunosti osigurana, ali u dubini duše znate da je morate napraviti. Može biti u ljubavi, na primjer, da osjećate želju otvoriti se nekome, reći nešto što ste dugo čuvali ili čak zatvoriti jednu priču kako biste dali prostora nečemu novom. Može biti da vam se netko želi približiti, a vi ste između znatiželje i nepovjerenja. Pazite na to, jer ova karta od vas ne traži da skočite bez gledanja, traži od vas da vjerujete, da, ali svjesno. U poslu i novcu također snažno govori. Može biti prijedlog, promjena područja, novi projekt, prodaja, ideja koja se čini malom, ali koja može puno narasti ako je shvatite ozbiljno. Osjećam da ovdje postoji nešto što vas izvlači iz zone poznatog i da, to izaziva nervozu, ali ostati tamo gdje jeste samo iz navike također vam postaje teško. Ova karta vam vrlo jasno govori da se sljedeći korak još ne vidi u potpunosti, ali se otvara kada ga napravite. A blizanci, gledajte, zapamtite da je ovo generalizirano čitanje za cijeli vaš znak. Ako želite osobno čitanje samo za sebe, možete ga zakazati na mojoj stranici karlatarot.com. Imate poveznicu ovdje u videu, a također i u prihvaćenom komentaru vašeg znaka. Osjećam da ovo tek počinje i može biti da se potvrđuje nešto jako važno za vas. Ostanite sa mnom do kraja jer dolazi jedna vrlo posebna poruka za vas. Ovdje prvo što vidim je novi početak. Gledajte, ova karta se već nadovezuje na ono što je izašlo ranije sa skokom vjere, odnosno ponavljaju vam to. Kada energija tako inzistira, nije bez razloga. Novi početak ne znači uvijek da ćete sutra naglo promijeniti cijeli svoj život. Ponekad znači nešto stvarnije, svakodnevnije, ali jednako važno. Znači da iznutra više niste ista osoba koja bi nastavila prihvaćati isto. A to, blizanci, je već ogromna promjena. Može biti da zatvarate emocionalnu etapu. Može biti da dolazite iz tjedana ili čak mjeseci u kojima ste previše razmišljali, sumnjali, išli naprijed natrag s nekom odlukom. Sada se pojavljuje ova karta kako bi vam rekla da već ulazite u drugi trenutak. U ljubavi ovo može govoriti o novoj priči ili novom načinu življenja ljubavi, jer ponekad se ne mijenja osoba, mijenjate se vi i tada se mijenjaju granice, mijenjaju se razgovori, mijenja se ono što dopuštate i ono što više ne. Ako ste slobodni, osjećam energiju otvorenosti. Ne kažem vam da trčite, kažem vam da više ne zatvarate vrata prije vremena. Što se tiče posla, novi početak može biti vrlo jasan restart, novi posao, drugačiji prijedlog, ideja koja napokon poprima oblik. Čak i za neke može biti učenje nečega, stjecanje novih znanja, promjena okruženja, ponovno osmišljavanje sebe. I gledajte, blizanci imaju tu prirodnu sposobnost da se brzo prilagode, komuniciraju, prodaju ideju, povežu točke koje drugi ne vide. Dakle, ova karta u vašem slučaju ima puno snage jer vas podsjeća na nešto što već znate, ali ponekad zaboravite. Niste došli ovdje da stojite mirno na mjestu koje vam je već postalo tjesno. Sada sljedeća karta je As pentakla. Impresivno zbilja. Jer ovdje više ne govorimo samo o namjeri ili željama, ovdje govorimo o nečemu konkretnom. As pentakla otvara vrata u materijalnom smislu. Kada kažem materijalno, ne mislim samo na novac, iako može označiti priljev novca, poslovnu priliku, poboljšanje, važnu kupnju, projekt koji počinje donositi plodove. Može biti i nova baza, nešto što gradite i što zaista ima budućnost, što ima stabilnost. Rekla bih vam da obratite veliku pozornost na svaku priliku koja se čini malom. Jer As pentakla ne ulazi uvijek stvarajući buku, ponekad ulazi kao jednostavan razgovor, kao poziv, kao poruka, kao ideja koja vam se vraća iznova i iznova, a vi, zato što ste zračni znak, zato što ste brzog uma, ponekad vidite toliko opcija da se ne zaustavite na onoj koja je vrijedila truda. Obratite pažnju na to, ovdje postoji dobro sjeme, jako dobro, ali treba prisutnost, ustrajnost i nešto što ću vam ponoviti, jer je vrlo jasno u vašem čitanju, pustite ideju na zemlju.
U ljubavi as pentakla također može govoriti o nečemu ozbiljnom, o vezi koja prestaje biti tako nestabilna ili tako dvosmislena. Može biti netko tko vam počinje pokazivati djela, ne samo riječi, a to je vama važno jer vama treba razgovor, da, ali i dosljednost. Trebate osjetiti da ono što vam govore ima težinu. Dakle, ako ste s nekim ili mislite na nekoga, ova karta traži od vas da pogledate ono konkretno. Postoji li stvarna namjera? Postoji li prisutnost? Postoji li izgradnja? Ako je odgovor da, ovo može jako dobro rasti. Ako je odgovor ne, onda vam također pokazuje gdje više ne biste trebali ulagati energiju. A sada izlazi 7 pehara. Gledajte kako je zanimljivo jer ovdje je blago upozorenje, ono koje slaže sve prethodno. Imate novi početak, imate stvarnu priliku, imate vrijedno sjeme. Ali 7 pehara kaže pazite na zbunjenost, pazite na fantazije, na idealiziranje, na želju da obuhvatite previše, na ometanje gledanjem 1000 puteva, a da ne odaberete niti jedan. Ova karta u energiji poput vaše pogađa izravno jer blizanci se mogu oduševiti mnogim idejama istovremeno i to je dar, ali isto tako ako to ne posložite postaje buka. Može biti da imate nekoliko opcija. U ljubavi nekoliko osoba ili nekoliko mogućnosti ili jedna osoba, ali previše očekivanja. Može biti da zamišljate što bi se moglo dogoditi, a ne vidite ono što se stvarno događa. I ne govorim vam to da bih vam srušila iluzije, ne, nikako. Govorim vam to da ne zamijenite želju sa stvarnošću, jer kada čovjek jako nešto želi, ponekad popuni praznine fantazijom i onda se razočara. Dakle, ovdje je savjet vrlo jasan, sanjajte da, ali provjerite. Imajte iluzije, da, ali promatrajte. U poslu i novcu 7 pehara može pokazati puno ideja, puno prijedloga, puno želje da se napravi sve. Gledajte, to je super, ali nisu sve opcije jednake. Neke sjaje više nego što nude, neke obećavaju puno, ali su dim, neke zaista imaju bazu, imaju put, imaju oblik. Dakle, vi sada trebate razlučiti, dobro odabrati. Ne prvo što vas uzbudi, nego ono što vam osim uzbuđenja daje strukturu, ono što vam, osim što vam se sviđa, daje mir. Osjećam da vam ovo otvaranje govori nešto vrlo specifično. Da, postoji novi početak za vas, da, postoji materijalna prilika, stvarna, čvrsta koja se otvara, ali da biste iskoristili morate se prestati raspršivati, morate prestati živjeti samo u ideji, u mogućem scenariju, u onom što bi bilo kad bi bilo jer se prava vrata ne otvaraju tjeskobom, impulzivnošću ili viškom otvorenih opcija. Otvaraju se kada se fokusirate. I gledajte, za neke od vas ovo može biti emocionalni trokut ili osoba koja se ne definira do kraja ili priča koja vas zbunjuje više nego što vam daje mira. Za druge može biti pitanje posla gdje imate nekoliko ruta i ne znate koju odabrati. A za treće je vrlo jasno, to je mješavina oboga. Jer kada ste emocionalno zbunjeni, također gubite jasnoću za odlučivanje u materijalnom. Sve je povezano, ali definitivno ono što je ovdje snažno je ovo. Vi ulazite u novu etapu. Postoji konkretna mogućnost izgradnje nečeg dobrog. Jedini pravi oprez je ne izgubiti se u višku podražaja, u praznim obećanjima, u umu koji trči brže od stvarnosti. Vratite se na jednostavno, vratite se na jasno, vratite se na ono što se održava, jer ono što je za vas ne samo da izgleda lijepo, nego se osjeća stabilno, osjeća se moguće, osjeća se u miru. I ja zaista osjećam da se to već približava. Osim toga, dajte da još jednom konzultiram za vas, jer ovo ne ostaje samo na jednoj lijepoj prilici. Ne? Osjećam da ovdje postoji nešto unutarnje što se mora posložiti kako biste mogli dobro primiti ono što dolazi. Dakle, ponovno ću promiješati karte polako, jer karte potvrđuju važnu priču, a još uvijek nedostaje dio koji objašnjava zašto ste sve ovo osjećali tako snažno. A sada se pojavljuje 10 štapova. I gledajte, ovdje se vrlo jasno potvrđuje da nosite previše odgovornosti, previše očekivanja, previše stvari u glavi istovremeno. Može biti posao, može biti obitelj, može biti veza koja vas iscrpljuje, može biti jednostavno to da ste htjeli sve moći. I da, vi možete puno blizanci, ali to ne znači da sve morate držati sami. Ova karta mi govori o stvarnom umoru, o guranju naprijed, ali da, već napola iscrpljeno, napola iscrpljena. I zato vam je ranije izašao taj poziv da bolje birate, da se više ne raspršujete, jer postoji dio vas koji više ne može nastaviti dodavati teret. Nakon toga se pojavljuje 9 mačeva i ovdje
blizanaca kada se ne odmara, kada preduhitruje, kada zamišlja scenarije, kada se brine za ono što se još uopće nije dogodilo. Ova karta potvrđuje tjeskobu, nesanicu, ponavljajuće misli, krivnju u nekim slučajevima, žaljenju drugima. Može biti da izvana funkcionirate normalno, izvršavate obveze, pričate, rješavate probleme, ali iznutra ste iscrpljeni od previše razmišljanja. I gledajte, kažem vam to s puno iskrenosti, ovdje postoji patnja koja se povećava u tišini. Ne uvijek zato što je problem toliko velik, nego zato što ga nosite u sebi ne otpuštajući ga, ne izgovarajući ga, ne poslažući ga. Može biti strah od pogreške, strah od tog skoka, strah od pogrešnog odabira, strah da ako nešto pustite neće doći ništa bolje. Ali važno je ovo, karte vam ne govore da ste izgubljeni. Pokazuju vam da dio vas treba utišati buku kako bi jasno čuo. Jer kada ste u tjeskobi sve se čini hitnim, sve se čini ogromnim, a ne, nije uvijek tako. A onda izlazi sud, impresivno, jer ova karta dolazi probuditi, dolazi vas suočiti s istinom. Sud je osvještavanje, slušanje poziva i nemogućnost daljnjeg pretvaranja da ne čujete. To je onaj trenutak kada kažete, dobro, shvatio sam što me opterećuje, shvatio sam što više ne mogu držati, shvatio sam koju odluku moram donijeti. Dakle, ovo otvaranje u potpunosti potvrđuje prethodno. Da, postoji nešto novo za vas, da, postoji nešto dobro što želi ući, ali prvo morate otpustiti teret, posložiti i odgovoriti na pravi poziv svog života u ovom trenutku. Za neke će to biti jasan razgovor, za druge će to biti odustajanje od iscrpljujuće dinamike, za treće će to biti prestanak odgađanja odluke, ali promjena se već želi dogoditi i osjećam da vi to znate duboko u sebi, vi to već znate. Pa, vidimo što vam daju da vidite kao konačan savjet, jer osjećam da je ovdje jedna posljednja vrlo važna poruka za vas, blizanci, i ona zaokružuje cijelo čitanje. Gledajte, zadnja karta je puštanje korijena i ovo je savršeno za vas. Nakon toliko razmišljanja, toliko vrtljenja u krug, toliko opcija, savjet je vratiti se u svoj centar, vratiti se u tijelo, vratiti se u stvarnost. Može biti da ste bili previše u ideji, u onome što zamišljate, u snu. Ali sada vaša energija također treba zemlju, rutinu, odmor, novac, dom, konkretne odluke. Ravnoteža, blizanci, ravnoteža, sanjajte da, ali i održavajte. Hvala od srca što ste ovdje sa mnom. Vjerujte jer ovo je već na putu. Sve blagoslove vama danas i uvijek.